Poštovani gledatelji, dobrodošli na Prvi TV. Dobrodošli u emisiju Ispovjedaonica svijeta. Danas nam je gošća 22-godišnjakinja. Ime joj je Brigita Bošnjak i odlazi u samostan Svete Klare, Clarisse. Hvaljen Isus i Marija, Brigita, dobrodošli u emisiju Ispovjedaonica svijeta. Uvijek bio hvaljen Marija, lijep pozdrav vama i svim vašim gledateljima. Brigita, kada ćemo vas moći zvati sestra Brigita? Evo, za tjedan dana ulazim u samostan, ali sestra vjerojatno nakon nekoliko godina kad prođe proces formacije koji je dovoljan da postanemo časne sestre. Krenut ćemo ipak mi nekako iz početka. Brigita, odakle nam dolazite? Kažete našim gledateljima malo o sebi. Zovem se Brigita Bošnjak, dolazim iz Rame, imam 22 godine. Osnovnu školu sam završila u Rami, srednju i 3 godine teološkog studija u Mostaru. Kada, gdje i na koji način ste, Brigita, osjetili da vas Gospodin zove u svoju službu i zašto baš klauzurni red, odnosno red Svete Klare? Pa evo, prije 6 godina sam osjetila neki prvi poticaj. To je bilo na klanjanju pred Presvetim oltarskim sakramentom. Tada se dogodilo nešto posebno, nešto što je u meni izazvalo neki osjećano kao moga bi ja ići u časne sestre, ali nisam nikome o tome govorila ništa i mislila sam da sam umislila to. I jednostavno sam razmišljala, to će nakon nekog vremena samo otići, nestaće, ali taj poziv se vraćao s vremenom. 3 godine sam se borila s tim mislima koje su ponovno isplivavale na površinu. I nakon 3 godine sam na jednoj misiji osjetila baš Božji poziv, baš ono da svoj život potpuno posvetim Bogu. I tada sam rekla Bogu svoje da, evo me, idem, jednostavno nisam mogla. Kad upoznate jednom ljubav Božju, onda ne možete reći ne Božjim pozivu. I tako sam odlučila ići. Ali nisam znala u koji red idem, to je jednostavno bilo ono poziv za redovništvo, tako reći. Zbog obiteljske situacije nisam mogla odmah ići u samostan, morala sam čekati. I sad u tom razdoblju čekanja pojavila se misao i o zatvorenom redu. To je dođe kao neki poticaj u srcu koji se kasnije malo pomalo razvija s vremenom. I baš na jednom razmatranju Svetog pisma sam osjetila taj prvi poticaj i opet sam naravno od toga bježala. Svaki put se pojavi bijeg od poziva, ali kad Bog zove, koliko god mi bježali, ono, kad tad dođemo do te spoznaje da ipak nemamo kamo pobjeći. Tako da sam odlučila, ima možda već 2 godine, da idem i eto, to je opet taj bijeg je evo trajao sve do sada i evo napokon odvažila sam se krenuti pa Božje ruke dalje. Vi ste naravno tu vijest trebali priopćiti svojima. Kako su oni naprvo reagirali? Obitelj, ono, bili su šokirani. Svi govore, ono, pa zašto ne ideš u ove otvorenog tipa, znaš, di ćeš u klauzuru, kako ćeš moći tamo izdržati ti. Ali jednostavno, nakon nekog vremena vidjeli su da sam ja stvarno u tome i da me Bog stvarno tamo zove i onda pomalo su počeli prihvaćati. Brigita, Clarisse su klauzurne sestre, odnosno zatvorenog tipa. Dakle, vi kada jednom uđete, samo na posebne dane, možemo reći datume, možete izaći vani. Kada se vas može doći vidjeti, odnosno vaša rodbina? Što je sa telefonskim pozivima i slično? Kažite našim gledateljima, objasnite im malo evo što vas čeka sada kada uđete. Tako je, sestre Clarisse su zatvoreni red i život su posvetile Bogu potpuno živeći odvojeno od svijeta u klauzuri. E sad, nama mogu doći naši roditelji, obitelj, ostala, prijatelji u posjetu. Evo, jedino mi ne možemo nikad izlaziti. Posebne su prilike kad možemo izići samostana, to je odlazak liječniku, produženje osobnih dokumenata, ako papa dolazi u državu i smrt roditelja. To su znači jedine prigode kad se može izići samostana.
a posjete su dozvoljene stvarno. Mm-hmm. Ono, uvijek se može doći, može se najaviti, ima jedan zajednički telefon i zajednički mobitel na koje ljudi mogu nazvati, preporučiti se u molitve, najaviti se za dolazak, razgovori, tako što god treba. Sestre su tu da mole za sve potrebe koje osjećaju, mm-hmm, da im, i za sve ljude koji se preporučuju naše molitve. Mm-hmm. Brigita, međutim, kada, evo, recimo, naša TV ekipa dođe vama u posjetu, kada uđete u samostan, ipak će nas dijeliti rešetke. Tako je. Mm-hmm. Dakle, van njih ne idete. Da, van njih ne idemo i obvezujemo se na život u klauzuri. Kazali ste, sada kada uđete, treba proći jedno izvjesno vrijeme da bih vas mogla zvati sestra Brigita. Tako. Što trebate proći? Pa, razdoblje formacije koje traje 6 godina. Prvo ide postulatura koja traje godinu dana, zatim 2 godine novicijata, onda prvi zavjeti i obnavljaju se ti prvi zavjeti 3 godine i onda idu vječni. Znači, cjelokupna formacija traje 6 godina. Kada uđete u taj samostan, prihvaćate pravila reda, sva njihova ponašanja tijekom cijeloga dana. Jeste li već, Brigita, upoznati kakav vas dnevni red očekuje? Pa jesam, bila sam na iskustvu, eto, to mi je i pomoglo u biti da odlučim ići u Clarisse. Jer jednostavno neke stvari koje mi osjetimo u svom srcu, ono, opet nas je strah svega toga i bježimo dok ne vidimo kakav je to red, kakav je to način života. Tako da sam i ja otišla na iskustvo i vidjela, i tek onda sam mogla donijeti ispravnu odluku nakon što sam vidjela kako žive. Njihova prva molitva već počinje u ponoća. Ustaju se, prekidaju san kako bi molile. Onda idu na počinak, a iduće je u 6:30, je u 5:30, proste, je ustajanje, da, i u 6 molitva do 7:30 i onda je sveta misa. Poslije mise ide doručak, zatim rad do 11:20. U taj rad spada pečenje hostija, peku hostije za cijelu Bosnu, zatim kućanski poslovi i obrađivanje vrta i odgovaranje na pisma i razgovori ljudi koji se preporučuju molitve. U 11:20 također opet molitva, do 12:15 kada je ručak, poslije ručka mala rekreacija, odmor do 2, onda od 2 do 3 stroga šutnja, tada se sestra povlače u sobu i na osobnu molitvu. U 3 opet zajednička molitva u kapelici, do 4, onda opet rad, završavaju ono što su izjutra započele, do 6. I u 6:20 opet je molitva večernja, zatim večera i poslije večere ide povečerje. Molitva povečerje i nakon toga već oko 20:30 idu na počinak. Obzirom da je buđenje u ponoći. Da, to je ono okvirno neki dnevni red, ali uvijek se to ono izmjenjuje, jer uvijek neke stvari dođu ono koje promijene neke posjete ili nešto, uvijek nešto promjenjuje, ali to je ono dnevni red kojeg se treba držati. Brigita, vi nam ne idete ipak daleko. Idete u Bosnu. Da. Točno u koji samostan? Samostan Svete Klare Brestovsko, kod Kiseljaka. Očekuje vas tamo koliko sestara, raširenih ruku, vjerujem. Da, 6 sestara je trenutno u samostanu, evo ja ću biti 7, ako Bog da. Sestro, kako su, evo mene baš sestra prije vremena, Bože zdravlje da vas tako budemo izvali u jedno izvjesno vrijeme. Brigita, kako su reagirali vaši prijatelji? Pretpostavljam da ste bili dio Frame. Tako je, jesam, bila sam dio Frame. U zadnjih 6 godina sam ja u Frami, u Frami u Mostaru. I mogu reći da mi je baš Frama puno pomogla da se izgradim kao osoba, da upoznam ljubav Božju, da otkrijem što Bog očekuje od mene. Baš taj poziv je nekako kroz ramu rastao. I kroz poziv u Frame, da. I poslije sam došla i u FSR. I eto, tražila sam se svugdje dok nisam došla do drugog franjevačkog reda, do Clarissa. A jednostavno to je razdoblje neopisivo. Baš vjerujem da je mnogim mladima, kad se pronađu svoje mjesto u crkvi, puno lakše doći do životne odluke, do odabira životnog poziva, nego da nisu dio neke crkvene zajednice. Istina, mladi se često nađu
relativno mladi pred velikim korakom u životu, bilo to redovnički ili obiteljski život, bilo biranje srednje škole ili fakulteta, ali u većini slučajeva pomaže upravo ta Frama. Tako je. Uh-huh. Meni je isto puno pomogla i vjerujem mnogima da pomogne, jer tamo nas učeno, ok, svakako da je obitelj mjesto gdje je, gdje su prvi jeli, temelji koje, i u vjeri i općenito u našem ponašanju dobijemo u obitelji. Ali onda u procesu adolescencije, našeg odrastanja, više smo sa prijateljima nego sa obitelji. Mm-hmm. I tako, ono, važno je u kakvom se društvu krećemo. I Frama je baš jedno mjesto gdje možemo susresti mlade koji razmišljaju isto kao mi, isti svjetonazora su kao mi, i meni je puno pomoglo u odabiru moga poziva, zato što sam u Frami upoznala mnoge djevojke i mladiće koji su isto odlučili posvetiti svoj život Bogu i sad su već u samostanu, fratri i časne sestre. Tako da mi je to razgovor s njima je hranio mene, a i njih sa mnom. Tako da, ono, jednostavno pomagali smo jedni drugima koliko smo mogli i to puno pomaže. Na početku, Brigita, vašu želju da stupite u Franjevački red, evo u Klarise, jeste razgovarali s nekim možda duhovnim asistentom Frame ili svećenikom, župnikom? Da, jesam, jesam baš sa duhovnim asistentom na našoj Frami. Ono, u početku kad sam tek osjetila poziv, sve, bježala sam od toga, mislila da sam umislila i da će to samo od sebe nestati. Ali kako nije nestajao, taj poziv u meni je sve više rastao i osjetila sam potrebu da moram podijeliti to s nekim. Ne mogu više nositi to u sebi, ne mogu se nositi sama s tim. Tako da sam izabrala ipak duhovnog asistenta i sve mu prenijela. I onda je naravno dao mi savjete, uputio me i na jednu časnu sestru da mi ona kaže i mišljenje sa ženske strane, ono, jednostavno da mi pomognu. Naravno, nitko nam ne može reći ti jesi za časne ili ti nisi. To je slobodna odluka i svako od nas to mora ono, na svoj način odlučiti. Niko nam ne može reći jesi i nisi. Ali naravno da mogu pomoći u svojim savjetima. Tako da su oni meni puno pomogli u mom razdoblju te moje formacije do konačne odluke. Brigita, kada prođete tu svu formaciju, kada vas budemo konačno zvali sestra, kako ćemo vas moći prepoznati, odnosno po vašem habitu? Kakav habit imaju sestra Klarisa? Imaju isti habit kao i Franjevci. Baš nose franjevački habit, jer i Sveta Klara je zajedno sa Svetim Franjom osnovala red. Tako da habit je isti, imamo pasić kao i fratri. Fratri imaju tri čvora na pasiću koji označavaju čistoću, poslušnost i siromaštvo, a mi u sta tri imamo i četvrti čvor, a to, taj čvor četvrti predstavlja klauzuru, život u klauzuri. I to je to, već je još šlajer na glavu koji, po kojem smo prepoznatljivi. Brigita, za kraj, želite li nešto kazati mladima, vašim vršnjacima? Možda se i oni evo, ovako osjećaju kao i vi, ne znaju što im se zapravo događa. Pa, mogu im poručiti da osluškuju svoje srce, da se ne boje slušati taj glas, Božji glas koji progovara o njihovim srcima, i da unatoč buci ovoga svijeta traže tišinu i mir koji mogu dobiti jedino u Bogu. Jer pronalazeći taj mir, osluškivat će Božji glas i tako će doći do spoznaje koji je njihov put. Tako da se ne boje i samo hrabro naprijed. Hvala vam puno, Brigita. Želim vam u ime cijele ekipe Prvog TV Boži blagoslov, svako dobro, da ustrajete na svim kušnjama koje će, vjerujem vas, kao i sve nas, voditi. Ali evo, želim vam ustrajnost i Boži blagoslov da vas konačno možemo zvati sestra Brigita. Hvala vam, svako dobro i Boži blagoslov. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste bili u još jednoj emisiji Ispovjedaonica svijeta. Do sljedeće nedjelje, mir vam i dobro.